Prošle godine smo radili na izgradnji kapaciteta kako naše uposlenika, tako i volontera u strukturi Crvenog križa na odgovoru evo na te svakodnevne aktivnosti, ali na odgovoru na neke vanredne situacije. Imali smo prošle godine poplave u Čeliću gdje je Crveni križ odgovorio na potrebe, odnosno na saniranje posljedica od poplava kroz podršku građanima koji su pogođeni tom prirodnom nepogodom. Što se tiče aktivnosti, planske aktivnosti i dokumenata za ovu godinu, također uz tradicionalne aktivnosti koje Crveni križ svake godine realizuju, planirali smo implementaciju određenih projekata koji se odnose na prije svega na pružane podrške osobama treće životne dobi, kao osobama i imigrantima koji prolaze kroz Tuzlanski kanton, ali i implementaciju aktivnosti na jačanju ponovo kapaciteta strukture Crvenog križa, posebno na djelovanje u vanrednim nepredviđenim situacijama.